Kaže se da osmijeh liječi, a ovo je pravi dokaz da je to zaista tako. Djeci koja silom prilika dane provode na pedijatrijskom odjelu Vinogradske bolnice, crveni nosevi, odnosno klaun doktori, već 4 godine uspješno mame osmijeh na lice. Pa postoji puno znanstvenih dokaza da smijeh liječi i poboljšava učinak liječenja. Mi danas jako idemo za tim da djeci olakšamo boravak u bolnici. Koliko god se mi trudili, ne možemo tako donijeti smijeh kao što naši doktori klaunovi mogu donijeti smijeh i veselje. No krenimo s pričom od njezina početka. Zoran Vukić, začetnik crvenih noseva, odnosno doktor Ludek, svakog dana u bolnice donosi smiješak na dječja lica. Ovog puta uz Nikolu, koji je poznatiji kao doktor Žule, i Irenu kao doktoricu Maštalić, Ludek kreće u još jedan uzbudljivi zadatak, koji nikada nije unaprijed isplaniran. Određenu okosnicu postavimo na noge, ali svejedno bolnica nemamo kontrolirane uvjete u bolnici, uglavnom moramo reagirati iz improvizacije jer često nam se dogodi ili ulijetanje roditelja, ili sestara, ili doktora. Naletimo mi na vizitu, studentske grupe su ovdje. Svirajte, pjevajte, tišina, naprijed, nazad, dovoljno. Muči nas, molim. I dok djeca još nimalo ne sumnjaju u to što ih čeka, Zoran, Nikola i Irena pretvaraju se u klaun doktore. Nije to nimalo jednostavan posao, ali je zato, kažu, najbolji na svijetu. Dok god to radiš, konstantno se školuješ i konstantno dobivaš tu struku. Nikad nisi gotov. U početku je bilo malo teško, postepeno se kroz naše edukacije to stječe. I sad je sasvim lijepo i lagano ući u bolnice, u sobe, bez ikakvog osjećaja joj, ja moram biti smiješna. Svih 12 klaunova koji rade u crvenim nosevima imaju drugi stalni posao. Oni su glumci, komičari, ekonomisti. Zanimanje klauna ipak im je najdraže. Mnogi ih doživljavaju neozbiljnima, a klaun doktori donijeli su neki novi pogled na ovaj posao. Kao klauna doktora doživljavaju nas ozbiljnije zato što znaju u koji kontekst odlazimo, kome nastupamo. Ajmo dečki, pristojno, ispravite se. Kada je sve spremno, nastupa vrijeme dobre zabave i smijeha. Jedan. Dva. I 3, kreni. Kad uđemo u sobu, pogledamo, provjerimo uzrast djece u sobi, količinu, koji je roditelj, kakva je situacija, kakva je atmosfera i onda se tome prilagodimo i unesemo nešto svoje. Prvi osmijeh ne treba dugo čekati, a često djeca i sama sudjeluju u njihovim zamislima. Misija je izvršena čim dobijemo osmijeh. A kad možemo grohotni smijeh, tim bolje. Bili su mi super, pogotovo kad nisu znali reći dobar dan i doviđenja. Jeste čuli Dobar dan! Mislila sam da ću biti u bolnici, pošto imam upalu pluća i da ću se izdržavati, ne da će biti ovak super. Po našem izlasku ostane jedan onako svjetlucavi trag za nama, jedan onako, rekli bismo, iskrice radosti da ostanu pucketati u zraku. Mislim da je to ono što je naš cilj i naša ideja. Crveni nosevi sami izrađuju rekvizite i smišljaju nove viceve. Financiraju se isključivo od donacija dobrih ljudi. Ma koliko god nekada teško bilo, važno je da su zadovoljni djeca, roditelji, ali i bolničko osoblje. Mi smo ovdje već tjedan dan, tako da super, ovo dobro doći. Mislim da je to dobro u bolnicama, trebalo bi to puno češće, ali ipak u bolnici i djeci isto teško. Njima to puno znači. I u tim trenucima djeca ne misle na boravak u bolnici, ne misle na svoje probleme, opuste se i svakako vidimo da to dobro djeluje. I upravo to je najveća nagrada za njihov entuzijazam, osmijeh na dječjim licima.